Evo, htjeli bi se osvrniti na današnju raspravu koja će biti na plenarnoj sjednici. Zakon kolega iz SDP-a vezano za prekid trudnoće. Naime, jednostavno je neprihvatljiv nama iz kluba Hrvatskih suverenista ovakav prijedlog zakona kojima se omogućava maloljetnicima sa navršenih 16 godina da sami odlučuju o eventualnom prekidu trudnoće. Stava smo jasno i glasno da život počinje od začeća. Također moramo reći da nažalost kolege iz te ujedinjene ljevice svojim potezima u biti njeguju i promoviraju kulturu smrti. Tako se ponašaju, to smo danas čuli na njihovoj konferenciji za medije. Posebice nam je neprihvatljivo izjava kolegice Peović da je za ovakvu situaciju odgovorna Katolička crkva. Ako je za nešto odgovorna Katolička crkva kroz povijest, onda je to za jednostavnu identifikaciju hrvatskog naroda, za opstojnost hrvatskog naroda, za razvoj kulture na ovom području. Tako da mislim da je uistinu nevjerojatna izjava kolegice Peović da je za ovaj tradicionalizam i povratak u prošlost, kako ona veli, odgovorna prvenstvo Katolička crkva. Evo, ove stvari su nam jednostavno neprihvatljive, a evo više i o samoj temi će nam reći i kolegica Vučemilović, te kolega Litre.